Pozdrav braće, dobrodošli u novi klip. Danas ću vam ljudi pokazati kako da uključite autorun u Fortniteu i kako da vam bude lakše igrati novu OG sezonu, da li na vašem kontroleru ili na vašoj tastaturi. Tako da braćo, prije početka klipa obavezno ostavite like i bacite subscribe, uključite zvono da ne biste propustili nešto slično. Kada ste ušli u Fortnite kao ja, pricnite Escape, idite ovdje na Settings. Idite ovdje ovaj točkić, zatim se prebacite ovdje na tipke i vidjet ćete ovdje autorun. Kao što vidite, meni je uključen i stavljen je na tipku Numlock. Naravno, vi to možete promijeniti, tako da pricnite ovdje i izaberite opet koju želite tipku. Ovaj put ću staviti ovu i kada ste to uradili kao ja, idite Apply i s tim ćete imati autorun u igrici i sam će vam karakter hodati. Naravno, isto možete staviti ako igrate na kontroleru, pricnite ovdje drugi točkić sa kontrolerom i vidjet ćete na vrhu gore kontroler autorun. Naravno, možete to isključiti sa opcijom Apply dole ili ako igrate na kontroleru, možete uključiti na Apply i s tim ćete imati aktiviran autorun na joysticku. Kada se vratite u Fort, pricnite tipku koju ste stavili kao ja i vidite braćo da nam sam hoda u Fortu dole gdje su nam health i shield. Tako da braćo, nadam se da vam se svidio ovaj klip i da vam je puno pomogao što se tiče da odmorite malo ruke, da ne morate se zamarati često. Vama ako se svidio ovaj klip, još jednom podijelite ga sa svojim drugarima, napišite komentare ako također koristite autorun kao ja, a mi se vidimo u nekom drugom klipu i čao braćo.